Godina iza nas može se okarakterizirati kao relativno mirna ako se u obzir uzmu prirodne i druge nesreće kojima smo bili izloženi i broj intervencija žurnih službi i službi zaštite i spašavanja. Imamo i veoma uspješnu godinu iza nas ako se u obzir uzmu provedene aktivnosti i realizirani projekti. U godini u kojoj se nalazimo trebali bi započeti novi projekti kao i značajnije izdvajanje sredstava za vatrogasne postrojbe, a sve s ciljem jačanja cjelokupnog sustava zaštite i spašavanja. Prošle godine je po sedmi put u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj prigodnom svečanošću obilježen Dan civilne zaštite. U sklopu programa dodijeljena su priznanja civilne zaštite zaslužnim pojedincima, postrojbama civilne zaštite i pravnim osobama za ostvarene rezultate u sustavu zaštite i spašavanja u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, a provedena je i vježba evakuacije učenika i zaposlenika prve osnovne škole u Širokom Brijegu. I u 2023. godini u osnovnim školama proveden je natječaj za izradu likovnih i literarnih radova, te su na prigodnoj svečanosti dodijeljene nagrade i priznanja djeci s poteškoćama u razvoju i učenicima osnovnih škola u našoj županiji za najbolje likovne i literarne radove na temu civilne zaštite. Sukladno nastavnom planu i programu edukacije, obuke i osposobljavanja u sustavu zaštite i spašavanja u prvoj polovici 2023. godine završena edukacija zaposlenika i učenika osnovnih škola, a u listopadu je provedena edukacija zaposlenika i polaznika dječjih vrtića u svim dječjim vrtićima u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Ovih dana uspješno se privodi kraju projekt povećanje kapaciteta za prevenciju, pripremu i odgovor na katastrofe otporna granica u okviru IPA 2 prekograničnog programa Bosna i Hercegovina – Crna Gora, koji je započeo u ožujku 2022. godine. Ukupna vrijednost projekta je preko 586 tisuća eura, od čega je Europska unija osigurala preko 84% bespovratnih sredstava. Preostali iznos sufinancirali su projektni partneri, Razvojna agencija HERAG, Uprava civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke i općina Herceg Novi. Krajem 2023. godine ishođena je građevinska dozvola za skladište i operativni centar civilne zaštite koji će se graditi u gospodarskoj zoni pogana vlaka Poljanice, gdje je u sklopu IPA 2 projekta Otporna granica izgrađen poligon za vježbe službi zaštite i spašavanja. Prema podacima Operativnog centra civilne zaštite, u prošloj godini vatrogasci su ukupno imali 524 intervencije, a pripadnici Gorskih službi spašavanja 129 intervencija, što se može okarakterizirati kao jedna od mirnijih godina. Podaci o intervencijama nalaze se u dnevnim izvješćima Operativnog centra civilne zaštite koji se svakodnevno postavljaju na mrežnu stranicu uprave. U svibnju i lipnju 2023. godine poplave su pogodile dijelove općine Grude i grada Širokog Brijega, a tuča je pogodila područje nekoliko mjesnih zajednica grada Ljubuškog. U ovim jedinicama lokalne samouprave proglašeno je stanje prirodne nesreće, te je Županijski stožer civilne zaštite donio odluke o jednokratnoj pomoći za saniranje nastalih šteta. Početkom listopada potres jačine 4,6 po Richteru pogodio je Županiju Zapadno-Hercegovačku s epicentrom 5 km zapadno od Gruda, a šteta je zabilježena na nekoliko obiteljskih kuća. Stožer i Uprava civilne zaštite nastavili su i u 2023. godini s aktivnostima u smjeru opremanja struktura civilne zaštite. Uprava je nastavila odličnu suradnju s općinskim i gradskim službama civilne zaštite, žurnim službama i službama zaštite i spašavanja osnovanim u Gorskim službama spašavanja, u dobrovoljnim vatrogasnim društvima, u Crvenom križu Županije Zapadno-Hercegovačke i u zajednici Radio Amatera Herceg Bosne. Uprava civilne zaštite od listopada 2023. godine organizira polaganje ispita za vatrogasce. Do sada su ispit položila 22 dobrovoljna vatrogasca.
Uprava je obavljala stručne, administrativne, financijske, tehničke i druge poslove za potrebe stožera operativno-stručnog tijela, koje neposredno rukovodi akcijama zaštite i spašavanja na području županije, a obavljala je i druge poslove u sustavu zaštite i spašavanja. Da bi javnost bila upoznata s radom uprave, redovito se ažurira Instagram, Facebook i mrežna stranica uprave, putem kojih se komunicira s javnošću i medijima.